zgasila je plamen, dviju svijeća, desilo se obratno, nestala je tama. Reči neke govorila je tiho, nije mogao razumjeti je nitko, a stvari oko nas počele su igrati i pjevati. Desilo se obratno, nestala je tama. Riječi neke govorila je tiho, nije mogao razumjeti je niko, a stvari oko nas počele su igrati i pjevati.